ProPilot je sustav poluautonomne vožnje koji se može dobiti u raznim Nissanovim modelima, u nekima smo ga već imali prilike isprobati. A šta on točno donosi vozaču, ajmo sad vidjeti na primjeru novog Nissana Juke. Do široko rasprostranjene upotrebe potpuno autonomne vožnje pričekat ćemo još neko vrijeme. No da je automobilska industrija iz dana u dan sve spremnija za sljedeći korak u tom smjeru, pokazuje primjer Nissanovog ProPilota, koji se u stvari temelji na nekoliko objedinjenih naprednih sustava aktivne sigurnosti. A kako znati je li vaš auto opremljen ProPilot sustavom ili nije? Vrlo jednostavno, po ovoj plavoj tipkici na volanu koja služi i za njegovo uključivanje. Ok, sistem je sad spreman za vožnju, a aktivira se na način da se pritisne tipka Set, kao i kod svakog drugog tempomata. Tako se postavlja putna brzina koju želimo održavati, što onda znači da će Juke voziti željenom brzinom, a u slučaju da se ispred njega nalazi drugo vozilo, samostalno ubrzavati i usporavati već prema stanju u prometu. Zato je prvo potrebno osim brzine postaviti i željenu udaljenost u odnosu na vozilo ispred vašega, a to se radi pomoću posebne tipke na upravljaču. ProPilot dakle obuhvaća adaptivni tempomat, lane assistance, dakle održavanje u voznoj traci, ali i nadzor mrtvog kuta. I kad se sve to pokrene, auto zapravo sve radnje obavlja samostalno, dodaje gas i koči, pa čak se i zaustavlja kad promet ispred njega stane. Osim toga, kamere stalno nadziru rubne oznake prometnice i u slučaju da krene izlaziti iz trake, sustav upozorava vozača signalom i vibracijom, a zatim mu i pomaže okretanjem upravljača u željenom smjeru vožnje. Inteligentni sustav za kočenje u nuždi može i automatski aktivirati kočnice kako bi pomogao spriječiti ili ublažiti frontalni sudar. A ako otkrije pješaka na pješačkom prelazu ili biciklista ispred vas, potpuno će zaustaviti vozilo. No da ne biste pomislili da sve to možete prepustiti njemu, a vi odmoriti ili ne daj Bože odspavati, vozač mora cijelo vrijeme aktivno sudjelovati u vožnji i imati ruke na upravljaču. A što se događa ako ruke nisu na volanu? Ajmo probati! U ovakvoj situaciji sustav pretpostavlja da nešto nije u redu jer vozač više nema kontrolu nad vozilom, do čega može doći iz raznih razloga. Primjerice ako je zaspao ili možda ima i težih zdravstvenih problema. To znači da je došlo vrijeme za akciju. Nakon kratkog vremena auto će zvučnim signalom vozača upozoriti da vrati ruke na upravljač, a ako on to i dalje ne učini, zvučni će signal biti sve brži i glasniji, te uz prikaz alarma na instrument ploči prerasta u glasnu sirenu. Uz aktiviranje svjetla za nuždu, odnosno sva četiri pokazivača smjera, počinju se aktivirati kočnice, a auto sve više usporava do potpunog zaustavljanja. Na taj se način spašavaju životi, i u vozilu i izvan njega. Dakle, sustav radi dobro, ali treba ponoviti da on nije osmišljen da zamijeni vozača, nego samo da mu pomogne u slučaju potrebe. Zato ga treba koristiti pametno i odgovorno.